Dijelom i zbog epidemije koja je dodatno unazadila zdravstveni sustav, inicijativa mladih liječnika poziva na veliki prosvjed. Više detalja ima Zorana Čičak-Ulić. Zorana, evo, specijalizantima je prekipjelo. Što je bio okidač? Prekovremeni sati, koeficijenti, proces specijalizacije. Razloga je puno, kažu, nezadovoljstvo je dosegnulo vrhunac i dalje ovako više ne mogu. Više o svemu razgovaram s Marinom Smilovićem iz inicijative Mladih liječnika Hrvatske. Dobra vam večer. Što točno tražite ovim prosvjedom? Znači, imamo 4 zahtjeva. Naš prvi zahtjev je da zahtijevamo reformu zdravstvenog sustava za poboljšanje statusa pacijenata i liječnika. Želimo pregovarati za naša prava kao liječnici. Želimo reformu specijalističkog usavršavanja i korekciju koeficijenata složenosti poslova. Ugovore koje imate nazivate robovlasničkim. Zašto? Kako je to raditi kao specijalizant u bolnici? Pa znači, mi želimo ujednačavanje tih ugovornih obveza bez tih paušalnih iznosa. Raditi u bolnici kao specijalizant koji, kad se dobije specijalizacija, ima čak niži koeficijent nego dok se završi fakultet, je vrlo teško, pogotovo u velikim bolnicama. Brojni prekovremeni se rade. Znači, bolnice su ustanove gdje se radi 24 sata. To su brojne neprospavane noći, ne stigne se otići na WC, ne stigne se javiti obitelji. Veliki priljev pacijenata i vrlo je teško raditi. Želimo bolju edukaciju. Nekad čak nema niti nadzora službe, ali uglavnom teški su uvjeti i vrlo je teško raditi u tako neorganiziranom zdravstvenom sustavu. S obzirom na to, koliki odaziv očekujete na prosvjedu? Pa za sad dobijamo vrlo pozitivne povratne informacije od naših koordinatora koje imamo po svim županijama Republike Hrvatske. Mislim da će biti to jedan od najvećih prosvjeda liječnika u povijesti naše države. Brojni ljudi se javljaju, organizira se prijevoz, bit će i majica i bedževa. Puno kolega će doći, da. Tražite i sastanak s ministrom. Jeste li se čuli s njim? Očekujete li da će vas primiti? Pa očekujemo da će nas primiti na prosvjedu 24. Pozivamo ga na razgovor i želimo da se konačno počne neka djela raditi, a ne da sve ostane na riječima. Mnogo mladih liječnika odlazi u inozemstvo. Koliko je vaših kolega napustilo Hrvatsku? Pa, znam brojne kolege moje koji su otišli. Imam, evo, podatak, znači, od kad smo ušli u Europsku uniju, iz naše zemlje otišlo 1071 liječnik, što je ogroman broj. Moji kolege rade od Švedske, Danske, Engleske i zadovoljni su jer imaju uređeni sustav. A ja bih volio ostati ovdje. Volio bih da završio sam taj fakultet i želim se baviti medicinom, da pomognem ljudima, da pomognem pacijentima, ali to želim ostati raditi u našoj državi i želim da se konačno taj sustav uredi, da budemo zadovoljni i pacijenti i mi. Jeste li razmišljali o tome da i vi odete? Pa naravno da sam razmišljao. Dobio sam i brojne ponude, još uvijek ih dobivam iz zapadnih zemalja, ali evo, jednostavno želim ostati tu. Želim poboljšati sustav i želim da nam svima bude bolje. Evo, hvala vam puno na ovom razgovoru. Čuli ste, liječnici i mladi liječnici će svoja prava tražiti u subotu 24. rujna ispred Ministarstva zdravstva. Evo, specijalizanti su budućnost, pa se nadamo da će i ostati ovdje i biti zadovoljni na kraju krajeva. Uključila se Zorana Čičak-Ulić.